A gdje si ti do sad, molim? Dobro se sjetila. Ma, nije naš. Nego hajde pojedite nešto, molim vas. Ti si zlato, vinoga sto, koje nema, od života smisao si ti. Budi moja sjajna zvijezda, tvoj neba, koje treba, nježnosti mi svog reda. Meni trebaš ti da me voliš, meni trebaš ti željom druga. Filip, daj mi tihi znak da me čuješ. Dobro. Dakle je zaključen. Ne znam gdje nas vode krugovi pakla svakodnevnice, ali znam da hodim u istini, dan za dan. I makar je živio nekada davno, naša je bijeda ništa više, to li dan kada prekrasne mudrosti. Čovjek ne sreće, jer sve dok je imamo i ne razmišljamo koliko smo dragocjeni. Ne postoji veća žalost od prisjećanja na sreću u doba bijede. Ovo jedna je bolja vaš. Ova druga, ne znam, ona je prava, ova druga. Slušaj ti mene. Pusti ti, uzmi tu što valja. Ta druga ima je, nema je, vrat se ti onoj pravoj, ona će tebi valjat. Zapamti šta ti ja kažem.